Dobar dan, dobrodošli u nestabilne geološke zanimljivosti. Današnja tema su potresi. Svi ste vjerujem upoznati s nedavnim potresima koji su se dogodili na zagrebačkom i petrinjskom području i posljedicama koje su one ostavili. U ovih par minuta probavat ćemo vam objasniti zašto su nastali, tj. Koji je uzrok potresa na ovom području. Na karti na kojoj točki prikazuju lokacije potresa vidimo da nastaju uglavnom na tektonski aktivnim područjima, a to su granice tektonskih ploča. Najviše njih događa se na prostoru Indo-Pacifika, ali povećan broj potresa nalazi se i na istočnom Mediteranu. Ako gledamo kartu seizmičkog hazarda Europe, Hrvatska je obojena žutom i narančastom bojom, što znači da imamo umjeren rizik od potresa. No kako i zašto ovdje nastaju potresi? Za odgovor moramo se vratiti stotinama milijuna godina unatrag, kada su svi kontinenti bili spojeni u jedan superkontinent, Pangeu. Dezintegracijom, Pangea se odvojila na sjeverni dio Laurasiju i južni dio Gondvanu, koji su se kasnije razdvojili na kontinente koje danas znamo. Veći dio Hrvatske bio je dio Gondvane, odnosno današnje Afrike. Prije otprilike 250 milijuna godina započelo je putovanje Hrvatske prema Europi. Putovanje koje je trajalo stotinama milijuna godina i u kojem su nastale stijene koje danas vidimo duž cijelog obalnog dijela Hrvatske. Taj dio koji je putovao naziva se Jadranska mikroploča. Njezinim sudaranjem s Europom započinje povećana tektonska aktivnost. Njen produkt su dinaridi, a njen dokaz su potresi koji se događaju danas. Velike sile koje su proizvele sudar očituju se na stabilnostima u podzemlju, u užem smislu znane kao rasjedi. To su mjesta duboko pod našim nogama gdje dolazi do pucanja i pomaka stijena, oslobađanje energije u obliku valova koja dolazi na površinu. Ovo je karakteristika nestabilnih područja, čija će se nestabilnost iskazivati u obliku potresa. Bilo ih je u prošlosti, osjetimo ih danas i moramo ih očekivati u budućnosti. Prvi korak prije realizacije je da smo svjesni na kojem području živimo i šta se tu događa, te da na temelju dosadašnjih iskustava i stečenih znanja budemo spremni na moguće buduće događaje. Ja sam Valerije i vidimo se u sljedećim nestabilnim geološkim zanimljivostima.